Dobrodošli u online subotnju školu Reformnog pokreta Adventista sedmog dana. Iako ne možete sudjelovati u odgovorima, pozivamo vas da pripremite vaše lekcije i pratite proučavanje. Dobrodošli na proučavanje biblijskih lekcija. Danas ćemo proučavati 9. lekciju koja nosi naslov Tko prihvaća Isusa? U ključnom stihu iz Ivana 13.20 čitamo: Zaista, zaista kažem vam, onaj tko prima onoga koga ja šaljem, mene prima. A onaj tko mene prima, prima onoga koji je mene poslao. Što vidimo zapravo u ovom stihu? Vidimo što to znači prihvatiti Isusa. Da to znači prihvatiti samog nebeskog Oca. A u tekstu iz knjige Moj život danas čitamo jedan kratak citat. Ali oni koji prihvate Krista biti će omekšani i pokoreni očitovanjem njegove ljubavi i njegovog poniženja, patnje i smrti radi nas. Znači u ovom uvodnom dijelu vidimo jedan kontekst što to znači prihvaćanje Isusa, koje je njegovo djelo, koje su posljedice prihvaćanja Isusa i onda sada možemo vidjeti tko su ljudi koji su spremni prihvatiti Isusa. Tako je, o tome ćemo proučavati u ovoj lekciji. Možemo prijeći na pitanja. Prvo pitanje pod A. Opišite stav mnogih ljudi prema Isusu i njegovim čudima. U citatima koji su nam ovdje ponuđeni možemo primijetiti da su ljudi bili zapanjeni. Bili su, kaže ovdje, prekomjerno zapanjeni, da su se divili Kristovim čudima. Jer nitko prije nije tako govorio, niti je činio takva čuda kao što je to Isus činio. Da, i kako su obični ljudi odgovorili Isusu i njegovoj službi? Kad se kaže obični ljudi, tu se misli na ljude iz naroda. Znači nasuprot farizejima, ovnima koji su bili na vlasti, koji su bili učeni, obični ljudi iz naroda, oni su rado slušali Krista. Zato što su ga poznavali još od prije, oni su znali da je on njima rado pomagao, kaže ovdje od djetinjstva, on je u svom radu često se susretao sa ljudima i pomagao im u njihovim običnim poslovima i s druge strane oni su mogli razumjeti njegove jednostavne primjere koje je koristio, primjere iz života, vidjet ćemo sad uskoro primjere iz poljoprivrede, iz njihovih svakodnevnih prizora i poslova i ljudi su ga radosno slušali jer su ga mogli razumjeti. Tako je, on je govorio jezikom koji je bio njima razumljiv i oni su vidjeli u njegovom djelovanju, u njegovim riječima, u svemu što je radio da im on želi dobro. To su prepoznali. Možemo prijeći na drugi dio lekcije koji govori o primanju riječi. Što simbolizira sjeme u priči o sijaču? Priča o sijaču je jedna od Kristovih usporedbi gdje je on usporedio sjeme sa Božjom riječju koje se sije u različito tlo. Što predstavlja tlo? Da, tlo bi bilo srce. I sad sjeme svugdje isto, Božja riječ, ali tlo može biti dobro, može biti nekakvo tlo koje je nespremno za sjeme. I vidjet ćemo sad zapravo da puno možemo pouka izvući iz te usporedbe gdje je srce nekakvo tlo. Da, i Krist je upravo uzeo ovu usporedbu jer sjeme, znamo da sjeme ima jedan proces gdje prvo izlazi ta klica i ta biljka se razvija i također takav treba biti i kršćanski život. Ovdje nam piše da je ovo iskustvo povezano sa nježnom vlati trave i malim djetetom. Vlat trave je divna, malo dijete je lijepo, ali ako ne bude daljnjeg razvoja, gledali bismo na biljku kao zakržljalu i na dijete kao zaostalu. Kaže da Krist gleda na svoju djecu i on nije nezainteresiran za razvoj sjemena. Da, znači ovdje se vidi kako taj proces izgleda i što zapravo Bog očekuje od nas kada primimo njegovu riječ, da gajimo to sjeme i da dopustimo da ono u nama proklije i donese rod. Da, i sad u idućem pitanju nam se traže dokazi. Koja su to 3 dokaza koja pokazuju da je sjeme posijano u plodno srce? Pa evo, ovako u stihu kaže da je potrebno da se riječ čuje, da se prihvati i da se donese plod. Znači ne može biti samo da se donese plod, a da se riječ nije čula ili da nije bila prihvaćena. Potrebno je prvo čuti riječ, prihvatiti ju i onda će ona, ako je gajimo, ako dopustimo da ona djeluje na jedan čudotvoran način, ona će donijeti i plod.
Tako je. I u C pitanju što pokazujemo? Time držimo li se tih Kristovih riječi ili se ne držimo? Da, upravo zadnja od ova tri dokaza, kaže donošenje ploda. Plod sjemena je ljubav prema Kristu. Odnosno, plod ljubavi prema Kristu je držanje zapovjedi. Isus je jednom prilikom rekao, ako me tko ljubi, držat će moje riječi. To je nešto što je uzajamno. Čovjek prirodno krši zakon, u njemu je zlo i grijeh. Međutim, kada sjeme Božje riječi raste u njegovom srcu, događa se jedno čudo da čovjek želi i može držati Božji zakon. I ako mi zaista prihvatimo Krista, ako volimo Krista, dokaz za to će biti plodovi, a to je držanje Božjeg zakona. Da, znači, što pokazujemo time, držimo li se Kristovih riječi? Pokazujemo je volimo ga li ili ga ne volimo i ne prihvaćamo. Tako je. Možemo prijeći na treći dio lekcije koji govori o strahopoštovanju. Kakva je bila reakcija učenika kad su bili u opasnosti na moru? Već znamo taj događaj, proučavali smo ga i u prethodnim lekcijama. Kako su oni reagirali? Da, kada se sve to završilo, oni kažu da su se silno prestrašili. I to ne zbog smrtne opasnosti, zbog oluje, već zbog toga što su shvatili tko je bio sa njima. I kakvu silu, kakvu vlast je imao Isus. I ponovo se spominje Petar, koji je inače bio hrabar i na riječima brz. Ovdje je on zašutio i kaže da nije ni pokušao izraziti svoje strahopoštovanje prema Isusu. Da, i vidimo da Isus nije ovo čudo napravio tek kad ih je upoznao na početku, već su oni vidjeli su dobra djela koja on radi, vidjeli su njegovu ljubav koju ima za cijelo mnoštvo, gdje je rekao da se sažalio na njih kao na ovce bez pastira. I u jednom trenutku kad je on učinio ovo čudo, oni su tek onda shvatili koliko je on veličanstven i koliko je i moćan. Znači, to nije bio temelj njihove vjere, temelj je bila ljubav. On je njima dokazao da ih voli i zbog toga su oni postali njegovi učenici. A kasnije je on njima otkrio i svoju silu i svoju slavu, kao i ovom prilikom. Da. Sad u drugom pitanju, pod B, imamo jedan drugi slučaj. Kako su svećenici reagirali, odnosno što su oni osjećali prema Isusu kad je on očistio hram drugi put? I što su željeli učiniti nakon toga? Da, znači tu se spominje da je to bilo više puta. Drugi put kad su bili istjerani iz hrama, oni su doživjeli strah od Isusa. I to je činjenica. Isus je Bog. I oni koji su imali prilike biti sa njim u kontaktu, oni su morali osjetiti nekakav strah. Ili strahopoštovanje, odnosno svjesnost da je on Bog, da je on svemoćan. Ali oni koji ga nisu voljeli, oni nisu imali ljubav prema njemu, nisu imali strahopoštovanje, već su imali samo strah. Oni su se bojali da će on preoteti mase, da nije bilo za očekivati da će se oni zajedno sa onim trgovcima pokupiti i pobjeći od hrama. Međutim, iako oni to nisu željeli, oni su se morali pokoriti. Jer Isus je imao jedan autoritet, jednu silu koju se oni nisu mogli suprotstaviti. I kaže nam ovdje izvještaj iz knjige Želja vjekova, da su farizeji bili vrlo zbunjeni i uznemireni. Oni nisu mogli sami sebe razumjeti zašto su oni pobjegli odatle i oni su to napravili iz straha, jer su se morali pokoriti autoritetu Kristova. Da, piše da su ga se bojali i htjeli su ga pogubiti. Znači oni su tražili način da ga unište jer nisu mogli živjeti sa tim da on u njima uljeva taj jedan strah i da je on veći autoritet, da je on nad njima. Tako je. Sad, kad smo kod tog straha i strahopoštovanja, u C pitanju nam piše opišite način na koji Bog želi da ga se bojimo. Da, to je nešto što u današnjem svijetu je možda malo zanemareno. A to je taj strah i strahopoštovanje. S jedne strane, ranije se prenaglašavalo to da je Bog onaj koji će nas kazniti ako ne budemo poslušni, da će on uništiti griješnike, grijeh. I onda se možda malo otišli u drugu krajnost pa se samo naglašava Božja ljubav, da će on svima oprostiti. Međutim, on ipak očekuje od nas da razumijemo njegovu veličinu, njegovu svemoć. Kao što smo već spomenuli ranije,
mi moramo prvo biti svjesni njegove ljubavi prema nama i to je ono sa čim on prilazi čovjeku. Ali kasnije, kada upoznamo Boga, mi vidimo da je on zaista svemoćan i to neminovno u nama rađa jedno strahopoštovanje. Mi smo svjesni da je on pravedan, da on nas voli, ali isto tako smo svjesni njegove veličine i svega toga što je učinio za nas i prirodna posljedica toga je strahopoštovanje i to Bog s pravom očekuje od nas. Da, i u Hebrejima nam lijepo piše u 12. glavi 28. stih, budući da smo primili neuzrmljivo kraljevstvo, imajmo milost po kojoj služimo ugađajući Bogu s odanošću i strahopoštovanjem. Znači tu je prvo apostol Pavle naveo odanost i možemo biti odani samo nekome koga volimo. Da. I upravo onda ta odanost rezultira i strahopoštovanjem, jer kad upoznamo Boga, onda vidimo i tu njegovu veličinu, njegovu svemoć, znači da je on svemoćan i onda smo svjesni koliko smo mi u stvari ljudi mali i ništavni i to je jedna prirodna reakcija da onda osjećamo strahopoštovanje. Tako je. U 4. dijelu lekcije proučavamo o odbacivanju Isusa, odnosno odbacivanju Božje riječi. I u prvom pitanju pod A ćemo se dotaći ovog mladog bogataša. Kakav je bio Isusov stav prema njemu, prema jednom mladom bogatašu? Kada posmatramo ovaj prizor, možemo samo zamisliti kako je to prilike izgledalo. Isus je njemu posvetio posebnu pažnju i kaže da je on iskazao ljubav prema tom mladiću. On je njega prihvatio, pokušao mu je, kaže da mu on omilio. Omilje mu, kaže taj mladić, i pokušao ga je provesti kroz jedan proces da on shvati što mu je činiti, da on shvati da sam ne može držati zakon. I on ga je pitao, držiš zakon? Kaže, držim sve od mladosti svoje. Isus je znao da on zbilja to misli o sebi. I onda da bi ga razuvjerio, da bi mu dao do znanja što je njegova suštinska potreba, a to je potreba za spasiteljem, za onim koji mu može promijeniti srce, on mu kaže, tvoj problem je to što ti imaš idola koji je za tebe veći od samoga Boga, a to je tvoje bogatstvo. Idi, prodaj sve što imaš. I nažalost vidit ćemo da taj mladić nesretni nije bio spreman odreći se tog svog bogatstva. Ali kada pitamo kakav je bio Isusov stav prema bogatom mladiću, bio je blagonaklon stav, pun ljubavi, sažaljenja i on je sa svoje strane učinio sve što je mogao da u njega usadi to sjeme riječi. Nažalost, to sjeme je bilo ugušeno bogatstvom. Da. Vidimo da odgovor mladića nije bio pozitivan. On se rastužio i kaže da je otišao žalostan jer je imao veliki metak. I sad možemo u B pitanju, prelazimo na naš slučaj, na današnjicu i mi danas možemo, nažalost, odgovoriti kao i ovaj mladić. I ovdje nas pita, navedite koji su česti razlozi zbog kojih ljudi odbacuju Božju riječ. Pa, najčešći razlog je ponos. Kada Biblija, odnosno Božja riječ, duh proroštva ili na neki drugi način, kada nas Bog osvijesti o našim grijesima, kod nas proradi ponos. I to je nekakva prepreka koja nas sprječava u predanju Bogu i u prihvaćanju njegove riječi. Kaže ovdje u primjedbi da ljudi nisu sposobni podnijeti ukor radi Krista. Kada im Božja riječ ukaže na neki omiljeni grijeh, kada zahtjeva samoodricanje i žrtvu, oni se osjećaju uvrijeđeni. Čini im se da će ih stajati prevelikih napora ako učine korjenitu promjenu. Znači, nismo spremni se poniziti pod Božju ruku i prihvatiti naše realno stanje. Da. I što još može otežati to prihvaćanje riječi? Pa ako misliš na C pitanje, tu su nekakvi praktični primjeri gdje nam se kaže da, kaže ovdje ovako u primjedbi, možemo pročitati dio primjedbe, razlog zbog kojeg mnogi kršćanski život smatraju teškim, zbog kojeg su nepostojani, promjenjivi, jest što su pokušali prionuti za Krista bez odvajanja od svojih voljenih idola. Nekad kalkuliramo. Teško nam je kao ovaj bogati mladić ostaviti ono što nam je drago na ovom svijetu
i željeli bismo kraljevstvo nebesko. Međutim, to ne može zajedno. Krist traži da mu se u potpunosti predamo. Ako mi to ne želimo, ako imamo nešto što nam je još draže od toga, onda, nažalost, to sjeme Božje riječi biva ugušeno. Da, znači što otežava prihvaćanje riječi? Sve ono što volimo više od Krista. Na kraju staje na put i mi ne možemo u potpunosti cijelog srca prihvatiti Krista i njegovu riječ. I u zadnjem dijelu lekcije nam se postavlja pitanje za svakog od nas osobno. Hoćemo li prihvatiti Krista? Koji poziv je upućen svakome od nas? Pa poziv je, baš kao što si već i natuknula, hoćete li se danas opredijeliti za Krista i hoćete li prihvatiti Krista? Ponuđen nam je čuveni stih iz Jošue, kada je on pozvao narod i rekao je: danas izaberite kome ćete služiti. Ako vam se ne sviđa, Gospod, izaberite, hoćete služiti ovim bogovima ili onima, ali ja i moj dom ćemo služiti Gospodu. I to je jedan primjer da danas, kada osjetimo poziv Božjeg duha, kada to sjeme je posijano, to je trenutak kada mi moramo prihvatiti Božji poziv. Moramo se odlučiti, inače Sotona će uzeti to sjeme i mi gubimo našu šansu. I što je početak te odluke da služimo Bogu? Što dolazi nakon nje? Prvo je da se predamo, da prihvatimo poziv i da se predamo Bogu. Čudo promjene koje se događaju u nama, to je nešto što mi ne možemo objasniti, ne možemo razumjeti. To je jedan proces, ali ono što je prvo, to je naše predanje. I zato Isus kaže: predaj mi svoje srce. Pusti me da uđem u tvoje srce i ja ću dalje onda ti dati snagu i raditi ono što ti sam ne možeš. Ako dozvoliš, pročitao bi cijelu ovu primjedbu, mislim da je jako korisna. Kaže ovako: Bog te poziva da mu predaš svoje srce. Svoje snage, svoje talente, svoje osjećaje, sve trebaš prepustiti njemu kako bi mogao učiniti da želiš i činiš što je njemu ugodno, da bi te pripremio za vječni život. Kad u srcu bude boravio Krist, duša će biti tako ispunjena njegovom ljubavlju i tako radosna u zajednici s njim da će prionuti uz njega i gledajući njega zaboravit će sebe. Ljubav prema Kristu bit će izvor djelovanja. Oni koji osjećaju sile Božje ljubavi ne pitaju kako bi se sa što manje truda zadovoljili Božje zahtjeve. Ne traže najniža mjerila, već im je cilj da budu u savršenom skladu s voljom svojega otkupitelja. Da, evo, ovo je lijep poziv svakome od nas osobno. I u ovom zadnjem dijelu lekcije smo vidjeli da je Krist prvi izabrao nas. Da je on platio veliku cijenu na križu Golgote, da je umro za svakog čovjeka na ovom svijetu, ali on se nikome ne nameće na silu, nego on zove svakog čovjeka, ali taj čovjek svaki za sebe mora odlučiti i izabrati Krista. I sad za kraj u zaključku možemo odgovoriti na ovo pitanje koje nam se postavilo na početku lekcije u samom naslovu: tko prihvaća Krista, tko će prihvatiti Isusa? Pa, najbolji odgovor bi bio da mi prihvatimo Krista. Ali ono što smo mogli naučiti iz ove lekcije, to su nekakve karakteristike koje moramo imati da bismo bili spremni prihvatiti Krista. Prije svega to je da smo ponizni. Da smo spremni prihvatiti ono što nam Krist kaže. Ako nam on ukazuje na nekakav naš grijeh, da moramo biti spremni to prihvatiti, da prihvatimo svoje realno stanje, moramo biti spremni na promjenu. To će donijeti korjenite promjene u našem životu, to će tražiti od nas da žrtvujemo nekakve svoje omiljene idole, nekakve navike. Moramo biti spremni prihvatiti Krista, biti ponizni i spremni na promjenu i biti spremni u potpunosti mu se predati. Znači što god Božja riječ bude tražila od nas, da to možemo prihvatiti. Da, hvala. Evo, moja želja i molitva je da nam Bog daruje dar pokajanja, dar poniznosti i da mu se možemo potpuno predati i da on može mijenjati naša srca. Amen. Amen. Spasitelju svijeta,
Hvala vam što ste i danas proučavali biblijske lekcije s nama. Želimo vam obilje Božjih blagoslova. Budite s nama i iduće subote u isto vrijeme.